I pozdrav svima, dobrodošli još jednom na mojom kanalu, Joci Kadone. I danas vi prikazujem programe za rešavanje problema sa hard diskom ili ti bed sektora. Dakle, svi znamo da svaki put nekad dešava se znači, hard disk da dođe do problematika, znači da ne se pokrene, da ne se uključi, znači možda dobije neki bed sektor ili ti sistem pao iz nekog razloga, ili ti možda životni vek ono u krajem slučajnosti znači životni vek polako polako mu ističe i ono kao već ne može da se podigne danas ću vi predstaviti znači tri programa koji su za hard disk četvrti ono već sam stavio možete posjetiti moj kanal vidjet ćete tamo znači napravio sam klip o tome kako popraviti bed sektore znači evo ovdje imam na desktopu znači kao što možete vidjeti znači imam HD znači hard disk low level format i HD tune. I naravno četvrti, četvrti program je HD regenerator koji trenutno nije mi instaliran, ali to kao što sam napomenuo znači ukucate na moj YouTube kanal Joci Kadonević i izbaci tamo klip koji sam radio prije dva dana kako popraviti bed sektore. I ajde malo da se pozabavimo sa ovih programa šta znače za šta služe. Znači, prvo ćemo krenuti od HD and Znači, puštamo i evo ovdje nisu otvara. Prvo što vidimo na desktopu, znači, to je ono, znači, prikazuje sad stanje hard diska. Znači, kao što možete vidjeti, znači, ja je pošto imam dva hard diska, imam jedan od terabajt i jedan od 320 GB. Sa desne strane, znači u ovom prozoru, znači imate dve kao dve crte, to je ono kao pokaže healthy performance, znači koliko Što se tiče toga, znači, kod healtha, znači health je 100, kad bude health ispod 90 ili ta 80, kako god Znači ovdje, u ovoj, ovo polje, će da se pokaže problematika ili kako god da postoji, znači da je dobio bad sektor ili da li ima neki dobri ili loši bad sektore, znači kako god I da li može se to popraviti E sad su to u zavisnost, kao što sam napomenuo i u prošlom klipu kad se bet, za bed sektore popravio, u kako da kažem u 50% slučajeva ili 50-50%, a može da se popravi hard disk ukoliko je health nad 50 ako je ispod, des, ispod 50% znači šansa su ono 50-50 ili će se popraviti ili ne to sve znak pitanja zavisi i od bet sektora znači kako su be sektori da li su neke loše ili dobre ili kako god i idemo dalje znači evo kod mene znači oba hard diska su u dobrom stanju znači evo i drugi hard disk isto help mi je 100 performance 100 i sada se prebacujemo dole znači ovde kao što vidite znači prvi ovaj prvi korak gove što piše power all time значи тоа е оно као колку тренуто хард диск е радио. Значи код мене е радио 1694 дана и 17 17 часова. А живот и век хард диска е стемитет роуминг лифтеме. Тоа е значи а тренуто значи колку е може да ради хард диск. Значи код мене покаже Јас стои 30 дана, тоа е значи овој хард диск што имам од 320 GB, али ајде ја ќе се пребацам на овој мој како да кажем од GB. Значи, начи мој од терабајт, опрстите пошто се веко гигабајт по Значи овој што е терабајт, значи ја го веќе користим 275 дена и 13 часови. Значи животни век 8 мои 1000 часови, што значи још ние во значи тоа е добро. i znači do sada sam ga uključivao i isključivao 1461 put. Eto. To je to, znači svaki put može prodati. Još jedno da napomenem, znači ovdje morate patiti, ukoliko počne da opada znači taj broj ispod 1000 dana, znači onda to znači da životni vek polako povako, kako da kažem, znači opada i znači taj hard disk jednog dana može i da stane sa radom. Što se tiče to je to HD znači izvezemo od njega i sada idemo sa drugu alatku, a to je hard disk level level format znači otvaramo alatku e sad ovdje, znači kao ako ćemo da kupimo a, sama alatka ali mi ćemo će ono kao ono kao portable verziju i ovdje znači prikazuje oba hard diska e sada, šta ova avatka preznači? Ova avatka znači da će da isformativamo hard disk, da ga očistimo od sve virusi i da ga vratimo kao u fabričko stanje. Znači, ovde, znači, pošto sam taj da ne bi formatirao, pošto na hard diskom imam podatke i na ona i na druge, znači, samo mogu bi pokazati, znači, jedan od šelinih hard disku, znači, recimo, evo, ovo je ovaj Western Digital, i idemo na, znači, ovde, kao što možete vidjeti, na Continuum, i kad ovdje se pitišće vi da ono kao format će da ga upozori da briše sve podatke znači vaš kao će da bude isformativan obrisan i znači vraten u fabričkom stanju eto znači to ta alatka kako služi za to znači bez obzira da ne pokrećete Windows pa da ga formatirate pa da opet da ga ponovo znači možete i sa ovo kako da kažem i sa ovaj program da to uradite i sljedeća mislim, ili ti program, to je HD Tune. E sad, ovaj program služi za registrovanje batch sektora. Znači, evo može ovdje pokazati, znači ovo je za benchmark, ali to ja neću za benchmark da radim, zato što to je malo drugačije, to ne, neki drugi put neki klip on će da radim. Mi idemo novo evo error search, znači tu kao error scan, znači da tražimo batch sektore. I sada ja ću da pustim, znači da vidite kako to izraz, znači ovde kao što možete vidjeti, znači seljeno označava da je ok, znači hard disk da je 100% held, crveno bi označuo da ima negde bet sektora, i crveno pokazuje tu neke megabajte koje još nisam baš nešto tako istražili, mislim da je u pitanju ono megabajte kao koliko megabajte u brazinu ili u sekundu kako to ide. I sada evo ću napravimo jedan test, znači evo sad ću da pustim start na brzo, ovaj, kako se kaže, brzo skeniranje da vidite kako to izgleda. Ovdje će ga čekiram i sada će vidite kako to izgleda. Evo, znači kao što možete vidjeti, vidite, znači gledajte koliko brzo to ide, ali uglavnom savjetujem koji to radi, znači morate napraviti da bude nabavno kako bi otkrio sve bed sektore, I ako pustite brzo ono kad brzo ide, znači onda može da odskukne i možda da ne nađe nijedan bed sektor i će misliti da nema bed sektora, u stvari on ima bed sektor u sebi. Значи то саветувам вас да то не вајте, значи то да само да не чекивате овој дел, значи овде. Значи кад не чекивате то, он ќе да иде бавно и то може трајати од прилика веќе само шта знам едно сат до два сат, значи ќе туви се прикаже со црвено мознако, како што сам веков, значи црвени прозорчич, ќе да ви покажу зелен квадратчич, де има тачно ти бе сектор. И тоа е тоа. I tako eto dolazimo do kraja samo kraja videa, samo kraja klipa, znači to je to ovo pokazao sam vi, znači eto to je to su te tri osnovne alatke koje može rješavati problem sa hard diskom, znači četvrtu alatku kao što sam rekao je regenerator, to već imam snimalo klip, to možete ovaj da pogledate na moj kanal. I u suštinu to je to, vi pišite u komentarima ako imate neko slično iskustvo ili ti nešto, slobodno možete komentirati i vidimo se mi u neki naredni klipu ili ti recenziju. Veliki pozdrav